Nakon dugogodišnje diskografske stanke, Jasna Zlokić potpisala novi ekskluzivni ugovor i objavila novu pjesmu. 31 godina od legendarnog zabranjenog koncerta Prljavog kazališta. Stres i zabava kod Dalibora Petka. Od grada do grada putujemo uz Kids from the Sky. Uz duo Paket Palma poznati svi ambasadori nacionalnog dana albuma. Prošlo je 13 godina otkako nas je napustio Toše Proeski. Crna grupa premijerno uhvatila svojih 5 minuta slave. Nakon dugogodišnje diskografske stanke, Jasna Zlokić ponovno je ušla u glazbeni studio te snimila novi singl Potrošilo nas vrijeme. Presudna je bila želja da nešto napravim. Nakon 10 godina, Isuse, puno godina je prošlo, 10 godina je puno. I od dueta nisam radila ništa, ali sam sad zato napravila nešto lijepo. Meni srcu drago, kako će ljudi prihvatiti, to je njihov izbor, ali ja sam jako zadovoljna. Objavljivanju pjesme prethodilo i potpisivanje ekskluzivnog ugovora s diskografskom kućom Croatia Records, nasljednicom Jugotona za koju je objavila i svoju prvu singlu ploču Nina Nana 1982. godine. I radujem što sam tu u svojoj kući. Ma ovdje sam ja kako doma. Meni je ovdje nekako, znam svih dugo godina, svi su mi dragi i svi smo više ko domaćini. Ja kad dođem tu, ko da sam došla doma, nam je nekako, ima tu nešto lijepo. Za Jasnu su pjesme pisali najuspješniji domaći autori, a u novo glazbeno poglavlje ovoga puta krenula je s autorskim dvojcem Damirom Bačićem i Vjekoslavom Dimterom, te jednim od najpoznatijih naših aranžera i producenata Antom Gelom. Pa mi smo se upoznali slučajno na promociji Frajli, gdje je Jasna bila gost na jednoj pjesmi na njihovim duetima. I tada mi je rekla da radim sa Mijom, da nju jako sviđa i kao eto, pa ako imaš neku pjesmu pa napiši meni. Jedno sam Vjeko i ja, pošto radimo za Miju dosta pjesama, imali smo jednu pjesmu koju smo radili za Olivera. Nažalost, kako je to sve ispalo sa Oliverom, ja sam poslao Jasni pjesmu da čuje i prošlo je već 2-3 tjedna, nije se javila i onda je nazvala kao meni je lipo. I rekla šta ćemo sad? I ništa, ja sam nazvao Antu Gelu, koji je ono, bio nekako najbliži Oliverov suradnik glazbeni i on je ručki prihvatio na sebe produkciju aranžman. Mislim da je Anto stvarno napravio svjetski posao. Ja sam to nekako u radu i dok se radilo puštala svojim prijateljicama i onako sam naišla na jako veliku podršku, zadovoljstvo. Čak je bilo suza. Došli su čak i meni suze tu u studiju, mada sam je ja već odslušala, naslušala jer je to radna tema meni bila dugo vremena. Ali sam sad tako lijepo na miru se opustila i poslušala. I došli su mi malo suze, to je dobar znak. Nije baš jednostavno raditi za Jasnu, kad znam da su za nju radili i Zdenko Runjić, i Rajko Dujmić, i Momčilo Popadić, i Vjekoslav i Tonči Huljić, i Zdenko Tutić, i Đorđe Noković, znači apsolutno svi najveći koji kod nas nešto vrijede i znači su radili za Jasnu. Tako da onak, nije baš jednostavno sad smisliti iduću pjesmu za Jasnu. Mislim da će pjesma ova biti neki moj kvalitetni slijed, dakle postoje pjesme koje ono slave život, ima oni veseli, tako ja to njih nazivam, ima pjesma koje slave život, ima pjesma koje su balade, lijepe, prave pjesme, jedna od tih je ova. Mislim da će se ona nasloniti na sve moje, ne znam, i Povedi me, i ne znam koji vjetar puše, i Moje anđele, sve ono što sam ja radila od početka, čini mi se da je to neki, mada je ona sad sasvim drugčija i ona je opet neka nova, ali lijepo nova. Pa imam neki pjesme Vijeko i ja, sad ću vidjeti, to ćemo ono pjesmu po pjesmu, nekako, mislim da je Jasna sigurno spada nekakvu antologiju hrvatske zdravljene glazbe, i njoj realno više ona je puno toga napravila i da ne napravi više ništa, ona je ono zadužila nas sve sa svojim opusom. Tako da nekako radit ćemo svaku pjesmu po pjesmu, kad budu imali pjesmu koja se sviđa svima nama, pogotovo Jasni, onda ćemo raditi, da će onako dosta opušteno, ali to vjerujem da ćemo naći materijal za cijeli album. Sutrašnjim danom prisjećamo se velikog zagrebačkog koncerta Prljavaca jer je 17. listopada 1989. na Trgu Republike održan sada kultni zabranjeni koncert. Ovom značajnom trenutku u hrvatskoj povijesti prisustvovalo je oko 300 000 obožavatelja.
Upravo zbog publike tadašnja milicija nije mogla prekinuti koncert jer se nisu mogli probiti kroz gužvu, a najveća euforija osjetila se prilikom izvođenja pjesme Mojoj majci, koja je postala budnicom. Zabranjeni koncert je jedan od najpoznatijih i najposjećenijih koncerata jedne hrvatske grupe, a pamti se i kao koncert na kojem su se bez straha podigle hrvatske zastave. Prljavo kazalište jedan je od najdugovječnijih zagrebačkih rock bendova, a poznati su i van granica Lijepe naše, pa su tako 2018. godine održali svjetsku turneju koja je završila velikim koncertom u Zagrebu. Ove nedjelje imamo čak dva gosta u našem studiju, stiže nam Matija Cvek i band Meritas. Dalibor Petko je uz Matiju Cveka i Meritas pozvao i pregrž gostiju iznenađenja, a svojim je izazovima ponovno spojio nespojivo. Pa bilo je jako zabavno, stresno i doći ću opet. Ljudi, gledajte nas u nedjelju u Dalibor Petko Show. Ja sam Matija Cvek i bit će vam super. Kids from the Sky nas u današnjem izdanju projekta Od grada do grada vode do Križevaca. Glavna misija ovog elektropop benda stvarati je svoj glazbeni stil, a izveli su nam svoje tri pjesme: Yellow Paradise, Planets and Galaxies i Vatra. Izvedu pjesme Vatra možete pogledati nakon vijesti i reklama u nastavku programa CMC Televizije. Poznati su svi ambasadori Nacionalnog dana albuma koji će Hrvatska diskografska udruga obilježiti 17. listopada. Danas predstavljamo synth pop duo Paket Palma, koji su na hrvatskoj glazbenoj sceni ponovno popularizirali synth zvuk 80-ih. Album je za mene bitan kao format zato što od puno pjesama napravi stvarno prekrasnu cjelinu i treba se uvijek paziti na koji način će jedna pjesma slijediti nakon druge. I na taj način zapravo stvoriti nekakvu dužu i veću i širu priču. Album Paket Palme jednostavno je nazvan po imenu benda, a objavljen je na CD-u, vinilu i audio kasetama. Stvarno cijenim one albume koje mogu poslušati od početka do kraja, da mi je apsolutno svaka pjesma dobra i da tvore tu jednu cjelinu i stvarno ono, nekako od malena zapravo sam se više fokusirala na slušanje tih cjelina nego singlova tako sami za sebe. Kako ambasadorima Nacionalnog dana albuma i priliči, Paket Palma će nastaviti promovirati albume kao najvrijedniji diskografski format. Ne bih voljela da se zaboravi zapravo album kao format, jer u zadnje vrijeme stvarno svi se fokusiraju na izdavanje singlova, što je sasvim u redu, ali album kao album je stvarno neka cjelina kojom je umjetnik htio nešto poručiti i voljela bih tako da se svi nekako fokusiraju više na to što se tiče i drugih glazbenika, što se tiče naših konkretno albuma. Tako da molim vas, slušajte albume i podržavajte umjetnike. Šok koji je regionalna glazbena scena doživjela 15. listopada 2007. godine ne blijedi ni danas. Makedonski Slavu je na današnji dan u 27. godini života preminuo u teškoj prometnoj nesreći. Toše je prve regionalne obožavatelje stekao 2002. godine kada je krenuo na turneju van granica svoje zemlje. Hrvatska ga je upoznala 2004. godine objavom singla Lagala nas mala, a uskoro je uslijedio i album na hrvatskom jeziku Dan za nas. Miljenik hrvatske i regionalne publike svoj talent koristio je za dobra djela, kao UNICEF-ov veleposlanik dobre volje, pomagao je djeci, a 2003. godine mu je zasluženo povodom brojnih humanitarnih nastupa uručena statua Majke Tereze. Njegova pjesma This World proglašena je himnom UNICEF-a. U Novoj Gradiški je 14. listopada položen vijenac ispred Tošinog spomenika, a danas na dan tužne obljetnice u Zagrebu je od 17 do 18 sati bila otvorena kapelica na Rokovom perivoju, gdje su svi oni na kojima je Toše ostavio trag mogli zapaliti svijeću u njegov spomen. U tvojoj glavi strah je, da li ide dalje, uvijek isto pitanje.
duboko u tebi nešto snagu daje, odgovor ostaje. Pusti da ti suze operu sa dušu, tamno dolje je. Ova kiša slica raduje se suncu, a ti ne vjeruješ, ali to tako ne ide. Tebi sad sve jedno je. Kraj svijeta, tebe to ne zanima. Iako je sunce, a tebi noće i tako danima. Ništa te ne zanima, za ništa snage nemaš. Tvoje tijelo slabo je. Iako je teško, novi dan se sprema. U tebi život je, ali to tako ne ide. A u tebi sve jedno je. Go, go, lakše je.